Sì, Maria. Braćo i sestre, u ovo vazbeno vrijeme svaki dan pratimo uskrslog Isusa. I na prvi pogled čini se kao da su evanđelja svaki dan ista. Međutim, uvijek je nešto drugačije, posebno unutar ove osmine gdje pratimo uskrslog Isusa i njegova ukazanja. I svaki dan Majka Crkva preko evanđelja poručuje novu poruku koja proizlazi od tog uskrsnuća koji mi slavimo već evo 8 dana sve do ove nedjelje kad slavimo blagdan božanskog milosrđa. I evo želim podijeliti, braćo i sestre, dvije poruke iz današnjeg evanđelja koji su tako snažni. A prvo, evo, za prvu poruku želim prvo ispričati nešto iz života velikog sveca Ivana Pavla II. Kad već se nalazimo unutar devetnice božanskog milosrđa, jer to je jedna od poruka danas. Isusovo milosrđe. Prve riječi što je on izgovara njegovim učenicima je mir vama. A druga gesta koju on čini, on pokazuje svoje rane. Isus tim riječima i tom gestom zapravo s jedne strane govori vi ste sudjelovali u ovome. Vi ste me napustili. Ali ipak je prva riječ mir vama. Dakle, proizlazi Isusovo milosrđe onima koji on ljudski gledajući imao pravo reći sram vas bilo što ste me napustili. Zar niste slušali moje poruke? Zar niste vidjeli čudesa kroz 3 godine koji sam činio i u datom trenutku, u ključnom trenutku u Getsemani, vi ste me napustili? Ne, on tako nije činio. Nego, mir vama. Ali, da ne bi ispalo da je sve zaboravljeno, nije zaboravljeno, on pokaza svoje rane. Ta gesta, braćo i sestre, je toliko duboka. Jer Isus zapravo govori istinu, ali to govori s ljubavlju i milosrđem. I Majka Crkva od nas nikad ne traži da mi zaboravimo nepravdu ili zlodjelo. To je nemoguće. Kad bi Crkva to od nas tražila, to bi bilo nemilosrdno. Nego Isus pokazuje rane, on obznanjuje šta je se dogodilo i da su oni donekle, ako išta, pasivno krivi za to, ali mir vama, mir vama. Kako je važno za nas sve, počevši od mene pa sve nas, da uskladimo to u našem životu, da negdje suočeni sa zlim u svijetu i sa nepravdom i nemilosrđu ovog svijeta, da mi kontriramo s jedne strane s istinom da znamo šta je dobro, šta je zlo, a s druge strane da kontriramo sa milosrđom. Ranih 80. godina čitao sam svjedočanstvo jednog američkog svećenika kad je krenula kauza za proglašenje svetim svetog Ivana Pavla, naravno kako to biva, oni su tražili svjedočanstva. I pošto je Ivan Pavao II. Suvremeni svetac i u ovoj dobi digitalnog svijeta, stizali su 100.000 svjedočanstava. Ali jedno svjedočanstvo želim vam prinijeti. Naime, ranih 80. godina, priča jedan američki svećenik, Amerikanac, tada je on bio na čelu papinska misijska dijela za SAD. I svake godine dotični svećenici, svaka država, biskupska konferencija ima jednog svećenika koji je zadužen za papinska misijska dijela i oni imaju svoj susret u Vatikanu svake godine. I tokom tog susreta koji traje nekoliko dana, oni imaju susret sa Svetim Ocem. I to jutro, ranih 80. godina, taj svećenik Amerikanac žuri do Vatikana da ima svoj susret s papom i ne smiješ kasniti. A taj svećenik je inače studirao u Rimu, kasnije je zaređen, pa je otišao u SAD, radi i tako, pa je rado dolazio u Rim. I on trči do Vatikana. I stiže on i odman, izvan Vatikana ima jedna crkva, ima puno crkava tamo, ali jedna crkva koja je poznata za prosjake. I u kutu svog oka on ugleda jednoga prosjaka kako sjedi i prepozna ga. Prepozna ga,
da mu je kolega svećenik, koji očito u međuvremenu se propio, prokocko i skinio se sa svetog reda, dakle više ne djeluje kao svećenik, i jednoga čuči, kleči, ne znam što već, sjedi i u toj bijedi i u smradu njegovom on prosi. Sad, ovo je posebno dotaklo ovog svećenika zato što su bili dobri prijatelji. Naime, taj svećenik prozvan je Talijan. A bili su kolege, prijatelji. I on zastane i pita ga, jesi to ti? I ovaj ga ugled jedva ga prepoznao i u svojoj sramoti samo ispustio glavu. Međutim, ovaj svećenik, monsignor iz Amerike, on žuri, on mora ići kod svetog oca, ali cijelo vrijeme ga muči šta se to moglo dogoditi mom kolegu svećeniku da je on pao tako nisko. I za vrijeme susreta sa svetim ocem kao da nije slušao riječi, nije mogao se koncentrirati. No u jednom trenutku svaki svećenik je imao priliku doći gore do svetog oca gdje je sjedio i to se zove takozvano na talijansko bacia mano. To znači gdje se poljubi prsten svetog oca i jedna slika i ideš dalje. I taj svećenik je imao takav poticaj da kaže svetom ocu, onu dvije minute koju on ima, on kaže, sveti oče, ja sam svećenik iz Amerike, moram ti reći, moj kolega svećenik Talijan, s kim sam studirao, se propio, evo, prosi izvan vatikanskih zidina tu. Ivan Pavao II. U njegovom poznatom stilu, onako malo se zamisli i kaže on njemu ovako, zovem te večeras na večeru kod mene, a nemoj doći bez prijatelja prosjaka. Ovaj sad ne može vjerovati. Ima poziv na večeru sa svetim ocem. I kaže on, javi se tajniku, monsignoru Đivišu, to je tajnik od Ivana Pavla II. I ovaj uzbuđen, sretan, osobna večera sa svetim ocem i tako. Ali ne smije doći bez prosjaka. I on ide vani i diže ga kolega, evo to sam ja, i se sjećaš, studirali smo zajedno ovo, ono. I kaže, nećeš vjerovati, imao sam poticaj reći svetom ocu da smo kolege i da prosiš. I rekao je da i ti i ja dođemo večeras. I ovaj misli da ga provocira, ovaj misli da ga ismijava. Ovaj kaže, ma nema šanse, pa jedva ga je nagovorio. Na kraju je rekao, molim te, odi, samo da ja imam priliku ući na večer i ne smijem doći bez tebe. I pristao je. Imali su cijelo popodne. Odveo ga kod frizera. Odveo ga natrag u hotelu gdje je spavao, kupio mu odijelo, košulju, tuširao se na šišanje, obrio se, otrijeznio se. I eto ih na večer kod svetog oca na večer. Sad, za stolom je bilo dosta monsignora, biskupa, kardinala, čak njih 20-ak. I ovo je bio jedini čovjek u odijelu, fino izgleda, nitko ga nije primijetio, niti pitao tko je. U jednom trenutku digao se tajnik od svetog oca, monsignor Živiš, i došao je do tog talijanskog svećenika, odnosno prosjaka, i rekao je mu je, sveti otac želi s tobom nasamo razgovarat. Sad ovaj Amerikanac sjedi pokraj njega i čuo je. I u jednom trenutku sveti otac se digao i ovaj se digao zajedno sa tajnikom i njih trojica odoše van i brzo nakon toga vratio se tajnik i sveti otac i taj Talijan prosjak svećnik ostali su sami jedno 20 minuta, pola sata. Nakon pola sata vratili su se. Sveti otac sio na svoje mjesto, ovaj na svoje mjesto. I ovaj Amerikanac jedva čeka da ga pita šta je se dogodilo. I kako je večera završila, čim su izišli, pita, i šta ti je rekao sveti otac? I kaže on ovako. Kaže, kad je došao tajnik meni reći da sveti otac želi sa mnom razgovarati, ja sam mislio da će sveti otac me ukoriti. Da će vikat na mene. Da će mi reći sram te bilo. No, kaže sveti otac meni, kaže on, veličasni, želim se kod tebe ispovjediti. I kaže on, sveti oče, to je nemoguće. Kaže, ne, moguće, želim se kod tebe ispovjediti. Kaže on, sveti oče, vi ne znate tko sam ja. Ja jesam zaređen za svećenika, a ja već godinama ne služim kao svećenik. Ja sam se skinio, ja sam se propio. Imao sam i neku ženu sa strane, ja sam prokosko, sve sam izgubio.
I evo, prosim tu, izvan Vatikanski zidna, ja sam jadan, ne možete se kod mene ispovjeti. On kaže, ja ti naređujem, želim se kod tebe ispovjeti. Časne, kaže on, ne znate tko sam, ma ja sam prosjak. I tad Ivan Pavao II. Mu kaže, ja sam prosjak Božijeg milosrđa. I kleko pred njim. I rekao, želim se kod tebe ispovjeti. I ispovjedio se. Taj dotični svećenik svjedoči da u tom trenutku on je doživio takvo oslobođenje srca. Takvo ozdravljenje srca. Ivan Pavao II. Ga je vratio natrag u službi i on je postao apostol uličara, prosjaka, baš u toj dotičnoj crkvi. I on je svjedočio na kauzi za proglašenje sveti Ivana Pavla II. Evo, braćo i sestre, lako je reći, vrlo je lako reći, budite milosrdni, kao što sam i ja milosrdan. Mi molimo Oče naš, otpusti nam grijehe naše kako i mi dužnicima našim, kao što i mi otpuštamo. Ali ima nešto u to opraštanje, odnosno u to milosrđu, koje je zapravo oružje. Oružje koja transformira i mijenja i preobrazuje zapravo sve zla ovoga svijeta. I na očigled ljudski gledajući ne isplati se. Ne isplati se ljudski gledajući. Ali smo pozvani gledati Božjim očima i srcem. Jako volim razmatrati i uživati u činjenici što je Isus meni milosrdan. Što znam kad čitam dnevnik, kad sam čitao dijelove dnevnika, još nisam ga cijelo čitao, mislim, debela je to knjiga, sestre Faustine, jako je debela knjiga. Ali sam prolisto, barem sam prolisto, i čitao sam dijelove koliko je Bog milosrdan. I moram priznati, uživam u činjenici da Bog meni može i hoće sve oprostiti. Sve oprostiti. Toliko mi je to nevjerovatno. A to je meni toliko nevjerovatno jer ja znam koliko je meni teško oprašta drugima nekad i zaboraviti nepravdu. Odnosno, milosrđem odgovarati na nepravdu. Meni je to teško. Ali moj je problem i mislim da je naš problem što mi projeciramo svoju slabost na Boga. Ali vidite, kod Boga to je njegova norma. To je njegov modus operandi, kako se kaže, način djelovanja. I to se vidi u današnjem evanđelju. Je Isus koji je imao pravo u sklopu neke božanske osvete njima reći, bježite od mene. Nego prve riječi su mir vama. Mir vama. I uživam u činjenici da će Gospodin i meni to reći i reći će mi. Međutim, braćo i sestre, dvije su stvari ovdje važne. Mi nismo lopte koje će dragi Bog šutniti ili u nebu ili u paklu. Ne, mi imamo slobodu. Mi imamo slobodu odbiti njegovo milosrđe i odbiti njegovo opraštanje, imamo slobodu prihvatiti to. I Bog neće nametati svoje milosrđe na nas. Neće. Vidite, ovi apostoli su ostali. Meni je žao što toliko malo detalja imamo opisano u evanđeljima od Velikog petka do Uskrsa. Zapravo nema ništa. Samo kažu da je grob zapečačen i prvog dana rano ujutru. Evo, dakle ništa. Međutim, da mi je uć u glavu tih apostola šta su radili, gdje su bili. To je samo skoro 24 sata, 48 sati, ali to je ključno, braćo i sestre. Oni 48 sati su ključni. I to se vidi u razlici između Jude i Petra. Juda se pokajao za svoje grijehe. Znate po čemu znamo što je bacio srebrnik? On se pokajao. Juda je shvatio u glavi da je krivo napravio. Ali znate koja je razlika? Nije ili nije htio ili nije mogao prihvatiti oproštenje.
očajavao je i objesio se. A vidite, mene je to fascinantno, zato što Juda se zaista pokajao. Bilo mu je krivo. Ali je krivi postupak napravio. Petar je Isusa zatajio. I Juda je Isusa izdao, Petar je Isusa zatajio. Razlika je vrlo malena u grijehu. Što se tiče sadržaja grijeha, vrlo malena razlika između Petra i Jude. Međutim, Petar je gorko zaplakao u dvorište velikog svećenika. I mi ne znamo gdje je Petar nestao od tog trenutka do uskrsno jutro, ali znamo na uskrsno jutro bio je zajedno s apostolima. To znači Petar nije očajavao. Petar je bio prisutan u ono zajedništvo. Petar nije bježao od Isusa. Suočio se s njim, ali je ipak se suočio. Ipak je bio tamo, ipak se pokajao i primio je Isusovo milosrđe. I zato mi vjernici negdje uvijek imamo evo ta dva izbora između Jude i Petra. I zato razmatramo ovih dana i ovoj velikoj devetnici da idemo putem Petra. Jer početak Petrovog uspona je u trenutku kad je pao na dno. Kad je treći put zatajio Isusa. Ali to je i početak njegovog uspona, jer u tom trenutku on je gorko zaplakao. I on je bio sposoban primiti Isusovo oproštenje, odnosno njegovo milosrđe, koje je zapravo i njega ozdravio. I ovaj primjer koji sam ispričao sa svetim Ivanom Pavlom II, samo jedan primjer u nizu. Ali rekao bi da je prvi primjer Isusa svojim apostolima, koji je ipak njima obznanio da su krivci. Pokazujem rane. Ali ipak je započeo taj čudesan dijalog sa mir vama. Zato, braćo i sestre, evo ono na kraju dvije stvari koje bi ja evo vama naglasio jest da se čuvamo očaja. Da se čuvamo beznađe. Jer ima toga puno u našem narodu. Ima toga puno danas, inače u svijetu. Očaj i beznađ. Negdje sam čitao, ne znam, nije biblijski i ograđujem se od toga, ali ne znači da to tako nije bilo. Mislim, jedna naša mističarka, možda Katarina Emerić, ne znam koja je to bila, to jako zanimljivo štivo, iako to nije objava, nego to je štivo. To je štivo, duhovno štivo koje može pomagati našu vjeru. Jel? Ali tamo negdje kaže Katarina Emerić u svim njeznim vizijama da nakon što Juda je izdao, Petar je zatajio, kažu, znate koja je razlika bila? Ona, bar u njeznim vizijima, Petar je hrlio i otišao Mariji i plako je ko beba. I Marija ga je tješila. A Juda nije. Juda je ošao sam negdje. Juda je se pogubio u njegovom očaju. Da je Bog dao ošao Mariji, majka milosrđe. Ona bi ga tješila. Prekrasna slika. Nije biblijski, ne znam je to tako, ali ja bi volio vjerovati i vjerujem da je to tako, da je Petar išao k Mariji. I Marija ga je tješila. Zadnja stvar koju bi vam naglasio, braćo i sestre, veli, meni je uživancija uživati da ima takvo more ljubavi i milosrđa koji će meni grešniku sve oprostiti, ali nije dovoljno se zadržavati i uživati u činjenici da će meni sve biti oprošteno, nego kako molimo u onoj zlatnoj krunici, Isuse, blaga i ponizna srca, učini srce moje po srce tvome. I zato na kraju, braće, pozvani smo biti milosrdni jedni prema drugima. Jedni prema drugima. Aj, pokušajte ovaj tjedan. Domaća zadaća, pokušajte iskazati neko milosrđe nekome. Kako je to lijepo, kako je to dobro, kako je lijepo kad meni neko iskaže milosrđe, kad meni iskaže ljubav i milosrđe, kako me to uzdiže. Evo, poruka je s jedne strane da posvijestimo da će Isus nama sve oprostiti ako smo otvoreni njemu i ako smo bliski njemu, ali s druge strane nije dovoljno samo primati od njega, nego biti milosrdan kao što je on milosrdan. Amen.